Dobar dan, poštovani gledateljici i gledatelji, gledate Numizmatika.net, video kanal specijaliziran za numizmatiku i faleristiku. Možete nas pratiti na YouTubeu, Facebooku, Twitteru i Instagramu. Ja sam Zlatko Viščević i danas ćemo govoriti o Dubrovačkoj numizmatici. Ovaj video je inače dio serijala koji govori o Dubrovačkom novcu, gdje ću u svakom videu predstaviti jednu Dubrovačku kovanicu. Dubrovačka republika, Latinski republika Raguzina, bila je mala patricijska državica koja se je razvila iz srednjovjekovne Dubrovačke komune. Utemeljena je 1358. godine i obuhvaćala je veći dio današnje Dubrovačko-Neretvanske županije. Dubrovačka republika bila je teritorijalno mala, ali izrazito bogata država s jako razvijenom trgovinom i pomorstvom. Kao takva trgovala je sa svim svjetskim silama i uspala je kroz cijelo vrijeme svog postojanja sačuvati svoju samostalnost. Temelj Dubrovačkog gospodarstva bila je uglavnom posrednička trgovina. Dubrovački trgovci nabavljali su rude i sirovine kod svojih istočnih susjeda i prodavali ih zapadnim zemljama. Isto tako nabavljali su luksuznu i tehničku robu na zapadu i izvozili je u zaleđe u susjedne istočne zemlje. U 15. i 16. stoljeću Dubrovnik se nalazio na vrhuncu svoje gospodarske moći i ubrajao se među najrazvijenije zemlje ondašnjeg svijeta. Dubrovački brodovi plovili su po cijelom sredozemlju te Atlantskom i Indijskom oceanu. Dubrovačka republika prestala je postojati kao država 1808. godine. Nezavisnost i ekonomska moć Dubrovačke republike učitovala se u tome što je Dubrovačka republika izdavala svoj vlastiti novac. Dubrovački novac imao je 15 različitih nominala i kovao se kroz vremensko razdoblje od 450 godina, što je rezultiralo velikim brojem različitih tipova novca i njegovih varijanti. Jedna od tih kovanica je i ova o kojoj govorimo danas. Radi se o bakrenom soldu iz 1729. godine. Solad je sitni bakreni novac koji ima vrijednost od pet minci. U literaturi je ova kovanica zavedena pod kataloškim brojem 2.59 u katalogu Viščević za novac Dubrovačke republike. Kovanice ovog tipa su izdavane između 1689. i 1797. godine i kovane su u Dubrovačkoj kovnici. Autor ove kovanice nije točno poznat, ali je moguće da se radi o Ivanu Krstitelju Grasu ili Niki Matovu Fiševiću ili Fišiću. Po svom obliku ova kovanica je okrugla i ima promjer od 21 mm. Ova kovanica je napravljena od bakra i ima masu od 2,31 g. Rotacija kovanice je germanska ili medaljerska, što znači da su kod rotacije po vertikalnoj osi lice i naličje uspravni. Obut kovanice je gladak. Gledate video kanal Numizmatika.net. Ukoliko se još niste pretplatili na naš kanal, sada je pravi trenutak da to i napravite. wwwyoutubecom kosacrta numizmatikanet Vratimo se na našu današnju kovanicu. Na licu kovanice se nalazi prikaz gradskih zidina iz kojih izlazi lik Svetog Vlaha u biskupskom ruhu. Da glavi mu je inače biskupska kapa mitra, oko koje je aureola simbol svetosti. A što se na ovom primjerku slabije vidi Desna svečava ruka je uzdignuta u znak blagoslova, a lijeva ruka pridržava biskupski štab. Ispod gradskih zidina je godina 1729. Uz rub kovanice je polukružni natpis na latinskom Civitas Raguzi, što u prijevodu znači grad Dubrovnik. Uz rub kovanice su točkice. Na naličju kovanice se nalazi lik Isusa Krista. Desna Isusova ruka je uzdignuta u znak blagoslova, a u lijevoj ruci je kraljevska javuka s križem, globus kruciger. Oko Isusove glave je aureola, znak svetosti. Oko Isusovog lika su zjezdice. Desno i lijevo od Isusovog lika su dva mala grba Dubrovačke Republike. Uz rubkovanice su točkice. I to bi bilo sve u ovom današnjem videu, zahvaljujem se na vašoj pažnji. Ukoliko imate bilo kakav komentar vezano uz ovaj video ili kanal, možete ga ostaviti u sekciji za komentare. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajkajte ga, podijelite ga i pretplatite se na kanal Numizmatika.net. Želim vam ugodan nastavak dana i vidimo se u sljedećem videu.